dramski program Hrvatskog radija. Radio igra. Zlatko Pibernik, Zvonimir Mrkonjić. Jek odjeka. Muzičko-poetska radio igra u tri stavka. Cortis. Thank you.
srce po srce pod srcem. Srce po srce, zrcali krv se. Srsi iz krvi procvali vrsi. Srce po srce strtče, srce i smrt. I pod srcem posrnuti smrt. Srce po srce, po srce, po srce. Kada se njime popločava ulica, kako god dobro duša ti bila zgažena i utrta, ni na što više osjetila, dok ulica nastavlja dalje, sve do časa kad prolaznik, našavši se usred izbjedjelo krajolika, krene odjednom natrag, istim putem, pa se zaustavi tek pred mjestom u kolniku gdje sad znaš da jedna kocka, tvoja kocka, zatvara
katastrofalnu rupu u planeti. Htio si reći da srce nije metafora, da nije prikladno za pravljenje pjesničkih slika, ali si zavezao dalje metaforički. Sa skrivenom pomišljom da širiš riječima prostor koji svojim titranjem djeluje kao čustvo. A zapravo si ogrezao u prostoru riječi bez oštra obrisa. Koris. Bez stvari, bez opravdanja. Rekao sam, srce nije. Rekao sam, nije, nijekao sam. Stvorio sam srce od nijekanja. Bio sam srčan od onoga što nijeće. Nijekao sam umjesto srca. Tako sam rekao sve ono što neće. I rekavši ono što neće, rekao sam sve. Ali ti ideš dalje, gubiš se, ne stižeš riječ koja pripada više prostoru nego tebi. Ono što ne prestaje, ono što se ipak ne okreće za svakim vjetrom, kad se na općem ledu mahnito obrću strane svijeta. Ne samo što ostaješ bez stvari, nego si izgubio i riječi. One više nisu tvoje. Ono što ostaje. Izgubio si riječ, ja snima i sebe. Ono što jest. Postao si šutnje, stopio se s tišino. Jest. Yes. Yes. Srce. Yes. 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 Ne, jedino se negacijom može kazati da nešto postoji, kao što se jedino postojanje može negirati. Samo onaj koji je mogao zanijekati, odreći, odbiti, samo taj znade. Srce je velika negacija koja je uspjelo vezati uza se potvrdu jedino zato što posjeduje snagu da mu tvrdnja bude krajnja, kao prostor koji bi se htio uništiti u sebi, ili zgnječiti sebe do nepostojanja, ili istisnuti sebe iz sebe, da bi se potpuno otvorio velikom negativnom prostoru što ga nosi na svom tamnom valu. Objašnjavajući mehaniku, riječ ti neizbježno pada k središtu gravitacije općeg simbola dvostruke moći, uzorka svakog dvojstva. Pod rukom dijalektičke fiksacije krije se manihejska pukotina svijeta, puno, prazno, nebitak, bitak, tijelo, duša, bijelo, puno, prazno, nebitak, bitak, tijelo, duša, crno, bijelo. Bijelo. I? Crno. Bijelo. Ili, ali? Crno. Bijelo. Crno. Bijelo. Crno. O, bijelo. Na crnom. Bijeli. Ili. Bijeli. Crniš. Bijeli. Crnimo. Bijelite. Crne. Ali. Kad je crno? Bijelo. Bijelo. Je crno. Kad crno? Nije. Bijelo. Ni. Bijelo. Nije. Crno. Bijelo. Nije. Crno. Kad crno? Nije. Bijelo. Kad? Ne bijelo. Nije. Ne crno. Nije. Bijelo. Ne crno. Ne može biti. Crno ne bijelo. Bijelo, bijelom, crno. Crno, crno, bijelo. I? Bijelo. Objeljeno. I? Crno. Ocrnjeno. Crno. Se. Bijele, bijelo. Se. Crne. Baš kak ti u snu. Crno, bel. Crno, bel. Crno. Bel. Crno. Bel. Crno. Bel. Bel. I boje se boje. I boje se boje. Usred. Bijelo. Ti se. Pricrni. Pricrni. Ti se da. Bijeliš. Hoćeš reći usred crnom.
Ti se... Pribijeli. Ti se da... Crniš. Odcrnilo. Ti dok si... Bijelio. Odbijelilo. Ti dok si crnio. Svakako. Crni. Po... Bijelim. Po crnom. Crno-bijelim. Po... Bijelo-crnom. Bijelo-crnim. Po crno-bijelom. Pazi. Crno. Na. Bijelom. Crni. Dokle ne? Iscrni. Ali... Bijelo. Na. Bijelom. Ne. Bijeli. Dokle ne? Isbijeli. Sve, ako sluteći da bijelo nije crno, pobijeliš. Sve, ako sluteći da crno nije bijelo, pocrniš. Sve, ako primajući do znanja da je bijelo crno, odjeneš korotu činjenice. Korotu činjenice! Sve, ako primajući do znanja da je crno bijelo, budeš kandidat za činjenicu. Kandidat za činjenicu! Sve, ako dopuštajući da je bijelo crno udarcem u oko, noć ti postane dan. Noć ti postane dan! Sve, ako dopuštajući da je crno bijelo mlijeko ti pocrni, sve, ako ne vjerujući da je bijelo crno nego obrnuto, budeš bijelio ugljen. Budeš bijelio ugljen! Sve, ako ne vjerujući da je crno bijelo nego obrnuto, budeš ocrnio snijeg. Budeš ocrnio snijeg! Sve ako ne vjerujući da je bijelo crno, budeš vjerovao da slijep vidiš! Da slijep vidiš! Sve ako uvjeravajući da je crno bijelo, budeš vjerovao da su slijepi drugi! Da su slijepi drugi! Sluteći da bijelo nije crno, pobijeliš. Sve ako sluteći da crno nije bijelo, pocrniš. Sve ako primajući do znanja da je bijelo crno, odjeneš korotu činjenice. Korotu činjenice. Sve ako primajući do znanja da je crno bijelo, budeš kandidat za činjenicu. Kandidat za činjenicu. Sve ako dopuštajući da je bijelo crno udarcem u oko, noć ti postane dan. Noć ti postane dan. Sve ako dopuštajući da je crno bijelo mlijeko ti pocrni, sve ako ne vjerujući da je bijelo crno nego obrnuto, budeš bijelio ugljen. Budeš bijelio ugljen. Sve ako ne vjerujući da je crno bijelo nego obrnuto, budeš ocrnio snijeg. Budeš ocrnio snijeg. Sve ako uvjeravajući da je bijelo crno, budeš vjerovao da slijep vidi. Da slijep vidi. Sve ako uvjeravajući da je crno bijelo, budeš vjerovao da su slijepi drugi. Da su slijepi drugi. Jedni boje, drugi dvoboje, treći dvoboje, tri kolora turno. Neki čak ne postoje. Bjelodano. Crnonočno. Noć se bijeli. Dan se crni. Sve dok ne pre. Crni sve dok ne pre. Bijeli, te oboje. Crno-bijelo, mraku na vidjelo. Dano noće. Ko zvijer. Ili. Voće. Tako rekuć. Ili. Recimo. Stavak drugi. Varietas anime. Thank you.
bijelo ili duša, duša ali tijelo. Bijelo ili crno, crno ali bijelo. Tijelo ili bijelo, crno ali tijelo. Duša ili crno, bijelo ali duša. Tijelo ili crno, duša ali bijelo. Bijelo ili tijelo, crno ali duša. Duša ili tijelo, tijelo ali duša. Bijelo ili duša, duša ali crno. Bijelo ali duša? Tijelo ili crno? Duša ali bijelo? Bijelo ili tijelo? Crno ali duša? Duša ili tijelo? Tijelo ali duša? Bijelo ili duša? Duša ali crno, duša ali crno, duša ali crno, duša ali crno, duša ali crno. Divna stvar, to uništavanje. Boja? Riječi. Razumije se, najviše se izbacuju glagoli. Ima isto tako stotine imenica koji se možemo osloboditi. I to ne samo sinonima, nego i antonima. S kojim pravom da postoji riječ, to je tek opreka drugoj. Svaka riječ sadrži i svoju opreku. Uzmi primjerice riječ... Bijelo. Ako takva riječ postoji, čemu onda riječ... Crno. Ne bijelo. Vrijedila bi isto toliko, čak više, jer predstavlja potpunu suprotnost za razliku od riječi... Crno. Ili, ako hoćeš, jaču verziju riječi... Bijelo. Čemu sav taj niz nepotrebnih, nepreciznih riječi kao što su... Blista. Ili snježa i sve druge. Sve se to može iskazati riječju više bijelo ili dva put više bijelo. Ako hoćeš još nešto jače. Razumije se, te su riječi već u uporabi. Ali u konačnoj verziji neće trebati rabiti ni jednu od onih drugih. Na kraju će cijelo pojmovno područje boja obuhvatiti samo par riječi. Zapravo jedna jedina. Ne vidiš li koliko ljepote ima u tome. Vidiš umjesto bijelog, ne vidiš umjesto, da vidiš crno umjesto bijelog umjesto, da ne vidiš crno bijelo, da vidiš umjesto bijelog, ne crniš umjesto, da bijelo vidiš ne umjesto, da crniš bijelo umjesto, da bijeliš crno, ne vidiš bijelo umjesto, da ne vidiš umjesto crno, da ne bijeliš umjesto bijelo,
crno vidiš, bijelo ne da crniš, ne. Umjesto. Da bijelo bijeliš bijelom. Umjesto. Crno, crno, bijelo, ne da crno. Umjesto. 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 Ponašača svake propenzine ima sposobnost razbuditi nas kao ožegline. Na brisanom polju svjetlosti bez nula, okomica jednog jedinog stabla, jedino je pitanje i odgovor. Noć, ali bjelodana. Čemu ti dvoje? Po kamenu poznaje se nebo, po usovu planina. Vidio sam kako mi se kamenje u postelju skokom budi i daljinu kako se naglo steže kao kroz dlanove. Vidio si kako se grebotina otvara u krajolik i ruka vraća brazdi, prostranjuje nego je prašan dan oko trupa. Oko se ne izbija iz kamena, kao što ni kamen nikad više ne napušta pogled kamenovanog. Živio si proboden, glavinjao si u otrovnom zdravlju, hraneći se luči svog prkosa. Visoko gradio si besanicu koju ničim više ne možeš ispuniti. Ni tom nevjericom sunca od kojeg ginemo, ni primjernim krvarenim od kojeg nam je živjeti. U uzajemnu kamenu, pukotina, bila nam je lice, vjetar osipanja, ljubav, ime, tko ga ikad izustio, pomračeno u prevratima praha, otvoreno svakom nevremenu. Morao si se smrskati na tolikim zaslijepljenim oknima koja ne uzvraćaju sunce, neizvjesnom granicom srca odoljevati općem odustajanju. Priljubljen oštrici poslih zemalja poput rane. Kad sam došao k sebi, jutro je gubilo beskraj poput krvi, povlačeći se kao kopno pod nogama. Otišao sam za gubitkom, hraneći svoju sjenu odronima. Put mi je bio leden od prijaznosti zvijezda. Poput rane. Zrak me opajao svojim oblačnim prispodobama. Zemlja me raspinjala prostranijim visajima, vatra održavala duboko u budućnost i divio sam se svom odlasku, svojoj daljini, svom neznanstvu. Ali otpašćeš
prije nego budeš plodan, otpašćeš i od tog prostranstva, otpašćeš od potkazivanosti podneva i vratit ćeš se prosvjećivanju snijega ili kakva god opsjenjenog bezdana. Suša ti je otkupila pljuvačku, ona uzgaja ugarak skriven u tvojim ustima i opet, bez zakonoga jutra, prljesna sjena sabija ti cestu u želudac, on koju moraš tek prijeći. Hermenska sloboda odmiče u sunce svoje taoce. Tu su njegove mrlje i one nas proziru. Ne spomeni greške svjetlosti, u njima se već unaprijed nalazi upisan tvoj život. Tvoj dah bio ti je krvnik. Tvoja tišina tamnica. Tvoj vid spolovilo što je prevratilo obor stare krvi. Kanili smo skretati bujice k visinama, a samo smo se vratili brbljavosti izvora, hvalisanju njihovih lažnih davljenika. I svjetlost je znala kapati od stida na naša lica, umivena svim nemuštim jezicima. Budi pratnja ponorima nikad svjedok. Ako ustreba, navedi munju kao primjer. Ne ostaći se da svog brda ne liježi bez pustinje i kiša pada jedino preko svrgnutog ruba. Skidaš li bogove, izostavi one niske. Iskopaj vjetar. Ma koliko se činilo da ima onih koji ga hoće zamijeniti? Prerano za snove. Prekasno za usnove. Ruka pružena. Isprazno bukne. Presahla mijenja uspoređeni predjel. Nisam se mirio prije prašine, prije kamenja ne bih počivao. Vraćajući čuda njihovim čudovištima, nikad nisam spočitavao ljubavi na njezinoj zaljubljenosti. Znao sam. Zemlja odbijena od srca otkupit će svoja mučila, odgojiti svoje ognjeve, iako mi oprosti san. Smrt me neće iznevjeriti. Da i ne, san izbira, život i smrt, prepoznati u istom mesu, miješaju se na naš užas ubića porazne ljepote koja odlaze od nas, ne prepoznavši nas. Njihove oči imaju boju zvijezda najdublje prošlosti srubova svemira, a njihov plač savršene okrutnosti dugo odjekuje. Da i ne. Ako pristaješ podmetni svoje kosti, ako ne, uspravi se o svoju krv. Preobrazi se između svjetla i tmine. Budi gvožđe koje uvijek iznova reže na dva nepomirljiva dijela. Da i ne. Kao da hodaš, uopće se ne dotičeš zemlje. Čuješ topot vlastitih koraka, ali uopće ne osjećaš da su ti noge u nešto udarile. Netko samo dobro pazi što činiš i oponaša svaki tvoj pokret starajući se da ti stvori dojam stvarnosti, kako ne bi nikako posumnjao. On mjesto tebe udara u zemlju, on već viče ako ti samo otvoriš usta. Kad hoćeš udarati glavom, on spremno podmeće zid, a kad nadneš u bijeg, ne jedan par, nego desetine, stotine pari nogu očuju se. Cijeli vrli svijet utrkuje se u tvoju slavu. Ne žuri s bijegom, ustreba će ti za završnicu. Ako si se sam ugrizao, zamoli još nekoga da te ugrize, kako ne bi gojio mržnju prema sebi. Mislio sam da si se već negdje iscijedio, a ti me napojeno vodiš preko suše. Jedio se ti ne jedio, oganj se na ledu odmara. Nikad me puši u prste, mogla bi ti planuti leđa. Ne svijeti li ti tabali jučer ni lani? O, ti gluh s posluha. Tih pihtijastih padobra na spol sluha. Što nam ih spuštaju za dugih podneva potopnih sunaca. Ne, molim te, misliš da nisam primijetio kako sam sebi podmećeš klipove pod noge. Odvajaš se od baze? Da ne kažem od postolja, te upravo perverzno guraš glavu. U oblake. A kad kažem oblake, ti dobro znaš da mislim na nešto drugo što ne spominjem radi prirodne razmjene misli. Kako, molim? Kao kačkalica, ako baš hoćeš. Samo smikriću. Tako ti kule tvoje bjelokosne s pojednim kurčvusom u svakom kultu. Drž se teksta, inače ćeš ostati tek slovo na paritu. O, vrsni primjer u program, balona od super sabunice. Sinteza naših naprezana. Napuhani spomenik svih veličina. Kao da te ne znamo. Hipokrite stari. Moj jednaki, brate. Samo ti tu svoju jednadžbu ispuši i spremi na mračno mjesto. Subjekte. I žrtvo globalnog obmanjivanja. Internacionalni agente kako formije. Obijaču kozmopolitički svih triju projekcije. No, projekcije si mogao zadržati na sebe. Prekaljivi sladolede. Nekoli kulo prekogrobnih interesa. Ili da
leže dilema. Na mi omiris, na mi odro istino ljubivosti. Ti mi odro, ja ti modro. Šteta, činilo se da ćeš propjevati. A ti da ćeš prošutjeti. Hoćemo li opet? Hajde, gnjido, genitiv. Uspičnik! Vrlo pravopisno! Pterodaktilografe! I sad se pazi. Grafomantijaški visokotiražni potpadniče! O, to prelazi na sektor unutrašnjih oslova. Ti stajsko, herkularski, heraklo! Mala, bočko, posle kiše. Izgorio sam. Plaćaš dvostruko. U redu, godav ćete to knjižni. Hoćeš li jetra ili bubre? Ne, kao tebi. Uzimam samo loj, jalni moj. Stavak treći. Vastitas vitae et mortis. Srce,
srce, kuda sam krenuo? Ko? Corbis. Ko? Corbis. Ko? Corbis. Srce. Srce. Srce, kuda sam? Hoćeš biti koristan zraku,
progutaj ponovo vatru. Ne zamjeri se vodi. Okani se zemlje pod jezikom. Daj travi rasti, ali bez pretjerivanja u razmjerima. Služi kiši. Diši uz vjetar. Lomi se, ali dosljedno sa svjetlošću. Mudar budi. Ne daj da ti duh nikada ne odleti mnogo ispod pupka, ali niti mnogo povrha. Na glavi dubiti ne bi ti koristio. Ne čuvaj se za crne dane. Daj se, si krhotine, podmetni leđa, ali vriđaj mirnoćom. Ne uznamiruj se niti ako te proglase primjerom i osiguraju ti prošlost veću od cijelog tvog života. Malo ili previše? Misliš bio si drugo? Bio si drugdje? Ili bio si svatko? Bio si svugdje? Kreći se što opasnije uz rub, ali nikome ne daj do znanja da se ne nalaziš točno na sredini. Kažeš, rub je svugdje pa i na sredini? Kako ti drago, ali nitko ne spominje ponor. Pa ni ti. Čuješ li? Ne kažeš ništa. Ne slažeš se. Što onda reci da se ne slažeš? Kako? Puštaš me samo da govorim. Zašto se ne protiviš? Zašto me ne pobijaš? Vrijeđaj me ako hoćeš. Zašto mi ne kažeš da prestanem ili da ne prestanem? Kaži mi da umuknem, ušutkaj me, makar silom zadrži me, zaustavi. Gdje si? Zašto te više ne čujem i ne vidim? Zar si samo moja misao? Tko sam onda ja? Jesam li ja tvoja misao? Jesam li ja? Jesam li? Ors! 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 Mas! Ors! Mas! Mas! Ors! Ors! Slušali ste Jek odjeka, muzičko-poetsku radio igru Zlatka Pibernika i Zvonimira Mrkonjića. Urednik Sanja Begović. Izvodili su je Drago Meštrović, Ratko Buljan, Sanda Langerholz, Lela Margitić, Veronika Kovačić, Andreja Šarić, Jelena Grujić, Ivan Katić, Davor Borčić, Mladen Vasari, Žarko Potočnjak, Tomislav Stojković, ansambl Acezantes i zbor Radio Televizije Zagreb pod ravnanjem Igora Kuljerića. Tonmajstor Saša Fridrih, asistent režije Berislav Šveb, režirao Matija Koletić.
Potražite nas na Facebook stranici Dramski program Hrvatskog radija. Doznajte sve o našim emisijama, pitajte nas i komentirajte.